Akutna limfoblastična leukemija, tumori i tumori limfnih čvorova najčešće su dijagnoze malignih bolesti u djece, od kojih se u dječjoj bolnici Kantrida godišnje liječi između 15 i 20 najmlađih pacijenata. Upravo iz ovih vrata se odbavlja i često odvija bitka nas, roditelja i njihovih djece. Bitka za život, bi ja rekla, vrlo često. Ono što je definitivno optimistično i lijepo, što ipak većina ove djece izađe kući i vrati se kući zdrava. Maligna se bolest kod djeteta može javiti u bilo kojoj dobi, pravila nema. Nažalost, ove bolesti mogu doći već i od rane dobi, tako da evo zadnji jedan pacijent je upravo bio tromjesečno dojenče koje eto, nažalost, ima isto tako malignu bolest. Borba s malignom bolešću dugotrajna je i mučna, te zahtjeva puno angažmana roditelja i medicinskog osoblja koji im pruža stručnu medicinsku, ali i psihičku podršku. Iako je ponekad neizvjesna, nade u ozdravljenje uvijek ima. Ono što je važno reći, da je današnje vrijeme izlječenje ovakve djece veliko. Ipak 4 od 5 djece izađe iz ove klinike ili iz Zavoda za hematoonkologiju zdravlja. Trenutno se na odjelu liječi 7 djece, no to nisu jedina djeca koje se pruža zdravstvena skrb. Postoje drugi vidovi liječenja, to je putem hematološke ambulante, potom naše dnevne bolnice, tako da brojke su i puno veće nego samo ova djeca koja leže hospitalno ovdje. Liječenje djece oboljele od malignih bolesti uključuje interdisciplinarni tim stručnjaka, a izuzetno je važna i suradnja medicinskog tima u bolnici i roditelja. Ovaj posao je izuzetno posao koji iscrpi i psihički i vrlo često i fizički. No, ono što je važno da smo mi u sve roditelje cijelo vrijeme, ja osim liječnika navela bi naše medicinske sestre koje praktički skrbe od njima 24 sata. Mi smo jedan mali centar, tako da se uspijemo s našim pacijentima približiti. Postanemo, ja bih rekla, jedna mala familija. Prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, u Hrvatskoj godišnje između 150 i 180 djece i mladih oboli od malignih bolesti, najčešće od leukemije, malignih tumora mozga i lečne moždine te limfoma. Između 70 i 80% njih uspješno se izliječi.